ljudi, ovo je moj novi video i u njemu ću vam pokazati ove svijeće, kako je to. Ovo kao ulja za svijeće, ove bočice za svijeće, ajde da počnemo. Ja vam ovdje dvije svijeće, mislim jednu koja mi je jako i mislim da će vam biti čudna, ali ovo je lubenica, mislim ovo je svijeća koja je napravljena kao lubenica. Evo ovo je trošena i nije mirisna, mislim da nije. Onda imam još jednu običnu bijelu svijeću koju mi je. Eto, onda ću vam pokazati ove kao bočice i sve tako svijeće. Imamo ovu koja je normalna, a meni je jako malo slatka i ona je bezbojna. Evo pokažem vam kako to sve stavi. Stavi se, evo nekako ne li vidite, svjetlo upira baš ovdje. Znači to je tako. To je ista je, druga je isto takva. Imaju dve. Ovo će mi druga biti sita. Imala sam njuze, zato da mi pokažem kako to izgledalo. Imamo onda ovo drugo. Ovo je isto tako nešto slično tu. Tako nešto slično, jer to tako izgleda. Vidite, to je jako slatko. Jako lijepo. Znači, ne znam, kao biješ boje, ne znam. Onda imam ovo. Ovo je kao dvorac. I u njega se stavlja sjeća tu. I imam ovu zadnju, koja je plava, koja je kao krug, evo, tako izgleda. To je sve od ovih kao, malo samo, mislim da ovdje načekati. Da. Ovako, to su ona ulja, ona mirisna ulja za svijeće. U ovoj držim, moja mama drži 4, ova je od ruže. Tako vino miriše na vojnu. Ovo miriše na limetu, da to mirišemo. Miriše na limetu. Ovo je od anti-truba. I ima ova zadnja, a da, i ovo je za svijeću, a moja kad tu stavila ovo. I ima ova zadnja, ne mislim da je ovo kokosa. A kako se ovo otvara? Ne mogu se gledati, to mi deši. To ti ne otvara, to kapa, ja mislim. Ne, kako se otvori? Pa ne znam. Dajte, nemojte otek ni cigara. Ovo? Ja sam ovo pogriješila onda. Od ono što tete. Evo. Električne. Prostite. Imam onda ovaj. Ja sam ga već... Mama ga je već jednom nisam koristila. Ovo je malo da si izabrao. 2 sata je bilo igrati. I što je odabrao? Vidiš. Da otvorim. A nije, to isto to. Ali ovo je od kokosa, mislim. Ovo je da isto ovo za cigare. Koliko od kokosa? Pa ima sve da je na nekako. Ja sam priješla, sam mislila da je to uvijek. Ali znam da su ova 3. Ova 3 za to. Što se samo, evo, to sam jedna neba na primjer, evo. Molim mi nakapam ove limete i ovdje ga nakapam i ovdje držim. Eto, to je to. Dobro? Sada ovo sam malo. Da sam kontra. Ne. Ali što se gledali ovaj video, vidimo se, prosto što sam pričala s drugima, ali dobro. Vidimo se, čao, volim vas.